Evo recimo tu desno, to je bio jedan pješčani sprud prirodni, predivan i prekrasan. Međutim, evo tu smo nagomilali ove ogromne kamene blokove i od ovog pješčanog spruda koji je bio divan, eto, nema više niš. Znači, a da ne govorim malo dalje, sad ćemo možda vidjeti obalu. Dakle, vidite sve ove kamene blokove, dakle, sav taj krš koji bi trebao biti zaštićen, dakle, taj kraški, to je sve uništeno praktički i vidite onda kasnije veliki kontrast između ovog dijela i onog prirodnog dijela. Nemogućnost da dođu mehanizacijom još malo gore je na sreću sačuvala malo, jedno 100, 200, 300 metara iznad. Imate ogromne litice i stijene 300 metara visoke gdje je rječina najuža u svom toku i to je nešto predivno i prekrasno. Međutim, evo, dobro da je to sačuvano jer mehanizacija do tamo nije došla. Ne daj Bože da su mogli doći, ne znam ča bi napravili. Sad ću vas otpeljati na lipi dio, morate se penjati malo, da vidite baš tu lipotu. Viš ovo. Idemo malo okolo da imate bolji ovaj pogled. Pazite, sklisko je. Nećete moći možda. Idemo tamo na ovu stijenu. Evo, o ovom sam vam govorila, vidite. Vidite ovaj prirodnu ljepotu. Ovoga krša, biljaka, flore, faune i vidite ovu divotu i vidite dokle su došli sa radovima Hrvatskih voda do ovoga kuta. Znači ovo je prirodni dio, a ovo je ono što su oni napravili. Ovdje je granica, do vuda su mogli doći sa mehanizacijom. Do vuda su napravili ovaj zid, blokove i naravno uništili sve ovako ovaj prirodni dio. Ovdje neće biti nikakvog raslinja, ovo je sve umjetno, ovo nema nikakvog smisla. U Europi odavno su od toga odustali. Znači, ne možete zamisliti ovo i pogledajte ovaj prirodni dio gdje može biti raslinje. Čisti krš, vapnenačke stijene, biljke, sve funkcionira u prirodi. Sve funkcionira, sama se pobrine za sebe. A ovo, katastrofa. I da ovo niko do sad nije pokrenuo, ono, mi smo tražili da se zaštiti. Niko. Opa. Da, ja sam se skoro složila. Moramo se vratiti po gornjoj cesti, idemo tu desno, da. Znači mi sad hodamo kroz zgrade? Da, pokraj zgrada. Pokraj zgrada, znači ovo je kao jedan mali grad bio u stvari. Onako kako sam čitala, znači iz izvora Franje Račkoga, onda Dragutina Hirca koji je pisao te putopise i govorio stvarno o izuzetnoj flori i fauni ovdje u ovom dijelu.
vidi se da je ovo silno jedno bogatstvo. One kulturne tradicije, prirodne. I to je bilo u biti omiljeno izletište Riječana, jer ova lokacija je 3 km od centra grada. Znači, u davna vremena, mislim, ja sam naučila plivat na Riječini. Znači, imam dosta godina. I tu su dolazili, znači, na izlete, roštiljali, palili vatru, lovili ribe, zaljubljivali se. Znači, tu je bio pravi onaj društveni život i ovog dijela, Orehovice i grada Rijeke, Trsata, svega. Sad imamo prirodu koju trebamo zaštititi. Eto, i možda mlinove koji bi u budućnosti, ako neko bude dovoljno novaca, projekata ili ne znam čega, revitalizirati, nekako obnoviti sve to skupa i prezentirati. Imamo ljubavi, nemamo sredstava, a i trebamo senzibilizirati ljude, dakle, da se ne uništava, nego da se pokuša zaštititi Riječina na jedan način. Koliko je to danas kao izletište interesantno? Pa evo, ovo doba korone, otkriveno je. Znači, kad je bio onaj lockdown, pa se nije smjelo iz općine u općinu, mnogi iz Rijeke su došli ovdje, pa sam vidjela malo na internetu to kako je to lijepo, pa ovo je nešto predivno, pa nikad nisam bio tu. To vam je 3 km od grada Rijeke. Znači, u doba korone jedna, ajmo reći, pozitivna stvar je bila da su se ljudi povezali s prirodom i mnogi su prvi puta čak došli ovdje i bili oduševljeni ovom prirodom. Ja sam sretna radi toga, ali me srce boli kad znam, mislim, koja problematika stoji iza svega ovoga. Da je u većini godine ovo sve suho i beživotno. A imamo na ovoj lokaciji, znači na ovome vodotoku do Valića, sigurno 3 ili 4 lokacije gdje je uvijek voda. Znači, ima života. Samo se treba stvarno malo potruditi, istražiti, napraviti neke studije. Jer zaista imamo, sigurno imamo i zaštićenih vrsta, i biljnih, i životinskih. Tako da, evo, ljudi su to otkrili. I kažem, Rijeka, grad koji teče, a suho ko barut u većini dijela godine. I ono, moramo se boriti od 2013. i 15. svaki zahvat, trčati na Riječinu, ići na sastanke, pokušavati zaštititi. Ali to nam je jako teško išlo. Jako teško. Eto, sad sam sretna da se evo pokrenula i ova stranica i da smo se svi malo aktivirali i da se nekako podigne ta svijest. I prvo, mi ovdje spadamo pod grad Rijeku. Znači, Pašac, Svilno, Orehovica, mi spadamo pod grad Rijeku, da se senzibilizira i sam grad i sve te ustanove i na kraju da se poveže sva mjesta uz Riječinu i da sve to dignemo na jedan veći nivo, na jedan viši nivo, da probudimo tu svijest i zaštitimo ovaj biser, jer ovo je zaista biser nad biserima. A mogu slobodno reći da je nad Riječinom napravljen ekocid. Pravi pravcati ekocid. Eto. Ali nadam se, bit će bolje, neću završiti sa ekocidom.